Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan Forum 1, emisiju Grada Pule. Večeras pogledajte. Održana 22. sjednica Gradskog vijeća, odobreno zaduženje za Kaštijun. Počelo uređivanje nedovršene stambeno-poslovne zgrade u Marulićevoj. Najavljen program trećeg Backstage Live Pula 2020. festivala. Više u minutama koje slijede. Na preksinoć održanoj sjednici Pulskog gradskog vijeća između ostalog usvojene su odluke o ovogodišnjim laureatima za najviša priznanja grada, kao i odluka o davanju suglasnosti za zaduživanje trgovačkom društvu Kaštijun u visini od 20 milijuna kuna. Aktualni sat sjednice otvorila je vijećnica Bruna Jovanović upitavši gradonačelnika kako komentira izjave ministra državne imovine koji je grad Pulu i gradonačelnika okrivio za kočenje projekta Muzil sa Korđana i hidrobaza. Ministar je rekao da bez davanja plaže u koncesiju budućem investitoru, ta investicija nije interesantna. Ja dvojim da bi to mogao biti jedini razlog. Jer ukoliko pogledamo i druge hotele koji se uređuju, evo konkretno hotel Brioni, ne mala investicija, uređen je hotel Park, sada arena na Verudeli, uređena je Histrija, dakle svi ti objekti su uređeni bez da ti hoteli imaju koncesiju na plaži. Ta plaža je otvorena kako za goste, tako i za građane našega grada. I držim da tako treba biti i na području same hidrobaze. Na sjednici je većinom glasova uz 7 protiv usvojena odluka kojom se gradskoj tvrtki Kaštijun odobrava kreditno zaduženje u iznosu od 20 milijuna kuna, kojim će se financirati izrada projektne dokumentacije, nadogradnje i opremanja Županijskog centra za gospodarenje otpadom Kaštijun. Kako je pojasnila članica uprave Kaštijuna Vesna Dukić, od početka operativnog rada Kaštijuna mnogi su ranije procijenjeni parametri znatno odstupali od stvarnih. Do odstupanja je došlo u prvom redu u planiranoj količini i dinamici dovoza, ali i u planiranoj strukturi, odnosno samom sastavu otpada, kazala je Dukić. Prvi i osnovni uvjet da se ovo izrealizira je bilo da ova preinaka na postrojenju mora biti završena do turističke sezone. Neko ko je gradio, ko je radio projektnu dokumentaciju, zna da je to jako, jako teško, da to iziskuje veliki angažman i obzirom da mi ne možemo čekati rebalans proračuna grada Pule i rebalans proračuna Istarske županije, odlučili smo da će taj dio sufinancirati Kaštijun sa kreditnim sredstvima. Oporba je izrazila zabrinutost što će se od ove velike investicije dobiti, te da će na kraju trebati razmišljati o novom sustavu zbrinjavanja. Na sjednici su usvojene odluke o ovogodišnjim laureatima za najviša priznanja grada, koja će se tradicionalno uručiti na svečanoj sjednici Gradskog vijeća 5. svibnja. Nagrada grada Pule dodijelit će se Mladenu Pucariću za izniman doprinos u promicanju vrijednosti i stvaranju okruženja jednakih mogućnosti. Grb grada Pule dodijelit će se vrhunskom sportašu judo kluba Istarski borac Dominiku Družeti zbog značajnog doprinosa razvitku sporta i ugleda grada Pule, dok će povelja grada pripasti okudu Istra. Prema uputama nadležnog konzervatorskog odjela Ministarstva kulture, danas su na Pulskim Đerdinima počela arheološka istraživanja. Dio je to pripremnih aktivnosti čiji će se rezultati koristiti u buduće. Navedene aktivnosti dio su pripremnih radnji koje je potrebno provesti obzirom da se lokacija nalazi unutar zaštićene povijesne cjeline grada Pule, a rezultati istraživanja mogu biti od utjecaja na konkretne aktivnosti vezane za buduće uređenje. Rok za izvođenje navedenih radova, kako kažu u gradu Puli, određen je u trajanju od 15 dana. Za vrijeme izvođenja radova na snazi će prema potrebama i fazama arheoloških istraživanja biti privremena regulacija prometa i to zbog potrebe radnih strojeva. Osim o ovim istraživanjima iz gradske uprave posebno ističu kako se uređenju i promišljanju Đardina, inače za Puljane iznimno važnog prostora, pristupa sa posebnim senzibilitetom.
To podrazumijeva donošenje svih konkretnih odluka o budućim rješenjima, kao što su na primjer stabla koja će apsolutno biti sastavni dio i to kroz otvoreni dijalog sa građanima te u suradnji sa strukom. S tim u vezi podsjećaju i da će se s ciljem uključivanja što većeg broja građana u sva buduća rješenja grad oformiti takozvano zeleno vijeće sastavljeno od stručnjaka i pojedinaca koji će zajednički donositi odluke. Građevinski dio radova, čija vrijednost iznosi 65.000 kuna bez PDV-a, povjeren je firmi iza Duge iz Pule, dok će arheološka istraživanja, čija vrijednost iznosi 19.000 kuna bez PDV-a, odraditi arheo tim također iz Pule. Prezentaciju talijanske knjižne nagrade Friuli Storia održao je danas u talijanskoj srednjoj školi Dante Alighieri u Puli profesor Tommaso Piffer sa sveučilišta u Udinama. Nacionalna je to nagrada za knjigu suvremene povijesti koja se dodjeljuje svake godine onome tko najbolje iskombinira originalnost, znanstvenu strogost i mogućnost širenja izvan kruga stručnjaka, a to su u ovom slučaju povjesničari. Mi smo već treću godinu uključeni u taj, kao partner u tom projektu i jako smo zadovoljni jer se u stvari uči o teritoriju koji je nama jako blizak i povijesno smo naravno povezani, a ono što je najbitnije, imamo izvrsnu suradnju sa sveučilištem u Udinama. Specifičnost nagrade Friuli Storia jest što najbolju povijesnu knjigu izabiru dvije komisije, i to stručna komisija u kojoj sjede docenti povijesti iz cijele Italije, a drugu komisiju čine 300 čitatelja raznih zanimanja. Evo tko se našao u ovoj drugoj komisiji. Naši učenici su u stvari se stvarno potrudili, preko ljeta su čitali tri knjige, tri onako malo deblje knjige sa zanimljivim povijesnim sadržajem i imali su mogućnost istražiti svoj teritorij, međutim, znači, knjiga koja je pobijedila je bila od profesora Raula Pupa, Rijeka, kao grad koji je stvari imao veoma bogatu povijest, a bilo je isto priče o terorizmu i o tranzicijama, tako da u stvari to su teme koje se u školi uopće nemaju mogućnost upoznavanja i to stvarno moraju čitati stvarno učenici jako, jako zainteresirani za povijest. Evo recite, ko su to učenici? Marko Drandić, Lorenzo Privrat, Daniel Valić i Lucija Klun, koja je danas i pjevala, tako da evo, dupli angažman, ali učenici su se stvarno iskazali i vjerujem da ćemo i dalje surađivati s njima. Nagrada Friuli Storia stigla je do svog 7. izdanja, a proglašenje ovogodišnjeg pobjednika biti će u listopadu. Počelo je uređenje nedovršene poslovno-stambene zgrade u Marulićevoj ulici. Kako će ona uskoro izgledati, donosimo u prilogu koji slijedi. Riječ je o rekonstrukciji postojećeg poslovno-stambenog objekta na adresi Marulićeva 3, smještenog pokraj zgrade Kroacije u samom centru Pule. Navedena građevina punih je 10 godina zjapila prazna, jer kako kaže Mario Jašarević ispred investitora, a to je medulinsko poduzeće JM Nekretnine, kupljena nakon dugotrajnog stečajnog postupka propale Istragradnje. Zgrada ima 5500 četvornih metara, od čega je 2000 četvornih metara namijenjeno stanovima. Osim toga, tu je i podzemna garaža sa 40 parkirnih mjesta, a investitor je još od grada otkupio 21 parkirno mjesto. Prema Jašareviću, navedeni objekt građen je od kvalitetnog materijala, ima 6 etaža i na prve 2 etaže naći će se poslovni prostori. Također zanimljivo je i to što je podijeljen u 2 dijela, u svakom dijelu postoji stepenište i lift. U stambenom dijelu urediti će se luksuzni stanovi veličine od 70 do 120 četvornih metara. U tijeku je obnova unutrašnjosti jer je tijekom godina zapuštenosti dobar dio devastiran. Potrebno je obnoviti električnu instalaciju, kanalizaciju i vodovodne cijevi. Zbog atraktivnog mjesta na koje se nalazi, vlasniku se već javljaju zainteresirani kupci. A kako nam kaže investitor, radovi na uređenju ove poslovno-stambene zgrade trebali bi biti gotovi do kraja ljeta, a sve ovisi naravno i o izvođaču radova.
prvi u nizu od 7 gastronomsko-edukacijskih događaja Gastromarkat na prvom katu Pulske tržnice u edukacijskoj kuhinji KQ Gastropunkt održan je u ponedjeljak. Svoja je umijeća u kužini pokazao šef Maksimilijan Bergić Zigante iz restorana Gina iz Pule. On se predstavio pripremom jela, pašta s kobasicama i crvenim radićem, koje je oduševilo bojama, okusima i mirisima. Jelo je u biti vrlo jednostavno za pripremu. Ako je što malo... A, šalšu si već sad stavio. Malo zacrkete, malo zacrkete, malo aromice. Malo šalše, malo česna. To dobija boju. Pa gledaj što te mene tiče, ti šalšu možeš staviti kad ćeš i meni je pokaz, možeš staviti još, ja je obožavam. Ma još to malo za... Ovo sve do sad mislim da bih to znao napraviti sam doma. Čeni? Da, toliko ću napraviti jedan dan. I to je nešto što bih i volio često jesti čak. Samo nisam znao, a to ćeš staviti nutra? A radiće on je, ja sam mislio to će biti... Ti misliš salatu da ću ja da radim? Ja sam mislio da će to biti salata, a on će unutra radić. Opa, sad si me zbunio. To je i bio cilj realizacije serije gastronomsko-edukacijskih događaja Gastromarkat, da se lokalni ugostitelji predstave, ali i da posjetitelji, pa zatim i gledatelji TV Nove, dobiju ideju o pripremi jednostavnog lokalnog jela s autohtonim namirnicama. Gastromarkat će se održavati svakog ponedjeljka do 30. ožujka, a ideja je nastala u suradnji i organizaciji Tržnice Pula, Udruženja obrtnika Pule, Turističke zajednice grada, Agencije za ruralni razvoj Istre i TV Nove. Danas je prvi ponedjeljak u nizu od projekta Gastromarkat, kada će se ponedjeljkom tu na tržnici u kuhinji koja je napravljena u suradnji Azrija, Tržnice i Europske unije pripremati jela, a jela će pripremati naši ugostitelji. Danas je bio restoran Gina i svi koji su zainteresirani mogu ponedjeljkom u 10 sati doći ovdje na tržnicu i gledati kako se sprema pojedino jelo, ali oni koji ne stignu onda mogu to pogledati i na TV Novi kao što su i pogledali i ovu emisiju. Sve događaje snima TV Nova, a emisije od 10 minuta biti će prikazane petkom u 19.25 u sklopu emisije TV Tržnica koju vodi Mario Benčić. Repriza Gastromarkata biti će u subotu u 10 sati. Ovoga je tjedna u Istarskom narodnom kazalištu najavljen program trećeg Backstage Live Pula 2020. festivala. Riječ je o jazz festivalu koji počinje 17. ožujka. Treći Backstage Live Pula 2020. u Pulu dovodi 4 iznimno poznata jazz imena svjetskih razmjera. O njima nam je, kao i o cijelom programu, više rekao organizator i direktor festivala Dražen Kokanović. 17. ožujka dovodimo Joshua Redmana, jednog od vodećih jazz saksofonista današnjice. 14. travnja dovodimo grupu koja će izvoditi fusion jazz, isto jedan od podžanrova ili žanrova u jazzu. Jazz je ogromno područje i ima puno, puno divne glazbe, samo treba doći u Istarsko narodno kazalište i poslušati koncerte. A 2.5. imamo pravu pracatu poslasticu, što je inače naša politika festivala, da svake godine dovedemo glazbenike koji su, kako da kažem, imaju dosta godina i za koje nikad ne znamo da li će ponovo doći u Europu. A radi se o Flori Purim, Eirtu Moreiru, legendarnim članovima grupe Weather Report. Ovogodišnje izdanje festivala završit će koncertom 8. srpnja. Dovodimo super grupu koju je oformio Antonio Sanchez, inače bio nominiran za Oscara za glazbu u filmu Birdman, a grupu čine još i saksofonist Donny McLaslin. O kakvoj klasi se radi, dovoljno je spomenuti da ga je David Bowie angažirao za svoj zadnji album Dark Star. Odazivom publike na prethodne festivale jazz glazbe organizatori su, kaže Kokanović, ugodno iznenađeni. Zaključili smo da smo stekli povjerenje kod publike, možda ne znaju za sve glazbenike koje dovodimo, ali da sve koncerte dolaze. Ja publiku lagano upoznajem, ali moji prijatelji
iz Pule mi govore da je jako puno Puljana. Ja znam da dolazi na svaki koncert iz Zagreba, dođe 20-30 ljudi, iz Maribora dolaze, iz Ljubljane, iz Trsta. Ulaznice za treći Backstage Live Pula 2020. mogu se nabaviti na blagajni Istarskog narodnog kazališta te na njihovoj internet stranici www.inka.hr. Udruga Istrijana Istre je oblik dobrovoljnog okupljanja, udruživanja i organiziranja ljudi, građana i žitelja Istre, koji javno iskazuju svoje kulturološke specifičnosti promicanjem kulturne baštine i očuvanja izvornosti jezika, pjesme, glazbe i plesa. Na Pulskom je forumu prošle subote održana godišnja skupština udruge. Mi smo večeras imali redovitu izvještajnu skupštinu i uvijek nakon izvještajne skupštine održimo druženje sa svim članovima i simpatizerima. Ja bih najprije rekao kako je ta udruga nastala, svi postavljaju pitanje odakle vama Istrijanima ta udruga Istrijana u Istri. Znači, jedan dio običnih ljudi iz naroda, ne nekih političara, uglednih nekih tajkuna, nego najobičnijih ljudi koji su imali ljubav prema svojoj domovini, prema svojoj kulturi, prema svojoj tradiciji, željeli da stvore jednu udrugu. To je počelo jako skromno, međutim, evo, hvala Bogu, a udruga je izrasla jednu ogromnu udrugu, moram sa ponosom reći da je to sigurno jedna od najvećih udruga u Istri i udruga u kojoj svako može naći neko zadovoljstvo. Cilj udruge, koja je osnovana 2013. godine, je zalaganje za očuvanje, promicanje i zaštitu kulturne baštine svih istarskih gradova, gradića, općina, istarskog sela i naselja. Usmjerena je njegovanju tradicija, običaja i zaštiti istarskih kulturnih dobara, promicanju kulture življenja, očuvanju i zaštitu lokalnih dijalekata vezanih uz lokalnu kulturnu tradiciju. Subotnja fešta članova udruge trajala je do kasno u noć. Uz jedan ovaj stiska vas proslavit ćemo Valentinovo. Ti si jedna ruža koja spava. Ti si jedna ruža koja spava. Neka tiha U Hrvatskoj se sedmu godinu za redom posljednje srijede u veljači obilježava Dan ružičastih majica. I Policijska uprava Istarska i Vijeće za prevenciju kriminaliteta grada Pule petu godinu za redom obilježavaju Dan ružičastih majica na prigodan način, organizacijom revijalne utrke pod nazivom Trkom protiv nasilja. Utrka će se održati u srijedu 26. veljače s početkom u 12 sati na području centra Pule, a u njoj će sudjelovati policijski službenici i učenici petih razreda svih osnovnih škola s pulskog područja. Nošenje ružičastih majica je nastalo običaj u Kanadi 2007. godine, kada je jedan dječak, čija je majka bolovala od karcinoma, u znak podrške svojoj majci došao u školu u ružičastoj majici i bio izložen, nažalost, izrugivanju i verbalnom nasilju. U znak podrške njemu i njegovoj majci, njegovi prijatelji su sljedeći dan obukli ružičaste majice u školu i na neki način iskazali potporu i ukazali na problem vršnjačkog nasilja. Sudionici pulske trke protiv nasilja također će nositi ružičaste majice u znak podrške, a umjesto startnih brojeva na majicama će imati ispisane vlastite poruke protiv nasilja. Mi smo angažirali u ovoj priči sve naše osnovne škole, konkretno pete razreda, tu će biti gotovo 600 djece. Kupili smo im pink majice, bit će to jako lijepa kulisa i za jednu milenijsku fotografiju na forumu. Dlan će pokazati, ja bih rekla, stop nasilju među vršnjacima, ali isto tako simbolično će označiti danas je, da je to peta godišnjica i to konkretno sa najljepšeg foruma, našeg najljepšeg trga, jedna lijepa poruka iz Pule. Čitav program počinje u 11.45 izvedbama djece iz studija glazbene kreativnosti Čarobna frula i skupine AB Original, a nakon čega će se prisutnima obratiti gradonačelnik Pule Boris Miletić i načelnik Policijske uprave Istarske Božo Kirin. Utrka starta točno u podne, a nakon što i posljednji natjecatelj uđe u cilj, nastavljaju se glazbeni nastupi, dok će se sudionici utrke moći okrepiti uz topli čaj i fritule. Svoju podršku u ovoj manifestaciji dalo je i Hrvatsko društvo skladatelja, koje je omogućilo priopćavanje javnosti autorskih glazbenih djela bez naplate autorske naknade.
budući da će se za vrijeme održavanja utrke u vremenu od 11.45 do 12.15 u Istarskoj, Amfiteatarskoj i Kararinoj ulici biti zatvoren promet, pozivaju se građani na razumijevanje te da koriste alternativne prometne pravce. Turistička vodičkinja Danijela Kreković osmislila je jednu novu turističku turu koju je prezentirala ovoga tjedna u sjedištu turističke zajednice grada Pule. Najnovija storytelling priča zove se Carica Sisi i Austro-Ugarsko carstvo. Kako kaže direktorica turističke zajednice grada Pule Sanja Cinkopan Korotaj, u Puli se jako puno radilo na valorizaciji antike, a jako malo na onome što je ostavilo Austro-Ugarsko carstvo. Na ideju sam došla kada sam imala jedno vođenje na početku, znači moga turističkog rada kao turistički vodič. Jedna gospođa me pitala gdje je spomenik kraljici Sisi. I onda sam se ja zamislila kako kraljica kad je ona bila carica, došla doma, pošla malo više o tome, znači više me zanimalo stvari o tome i onda na koncu se razvila i ta ljubav prema tom dobu i sve više i dublje sam išla u tu tematiku i na koncu sam shvatila da, kao što sam rekla, storytelling je budućnost. I mi bi trebali u Puli isto imati jedan storytelling, ali obzirom smo Austro-Ugarsku zbilja zapostavili u odnosu na antičko doba, osmislila sam znači turu koja će podići malo i tu Austro-Ugarsku, a i biti u biti storytelling. To znači da ćete gospođu Kreković uskoro moći vidjeti kako u haljini, šeširu i s kišobranom iz doba Austro-Ugarskog carstva vodi turiste po Puli i priča im priču o životu carice Sisi. U ovoj kostimiranoj turi naći će se zgrada admiraliteta na rivi, tržnica, dom branitelja, a po potrebi i mornarička crkva na stoji i tamošnje groblje. Prepričavajući tako život nesretne carice, turisti će moći doznati neke pojedinosti, kao na primjer zašto je stavljala teleće odreske na lice ili kakav joj je život bio na Bečkome dvoru. Pa, meni je drago da se gospođa Danijela Kreković ili vodičkinja, da kažem Danijela Kreković, upustila jedan takav projekt. Ja bih voljela da je više njih u Puli poduzetno i da kreiraju sami neke proizvode, jer na kraju krajeva mi možemo nešto kreirati, ali ne možemo prodavati, onda nije to to. S ove strane je došla na red Austro-Ugarsko razdoblje i ona se stvarno dala truda i vjerujem da će to biti jako zanimljivo gostima koji dođu, osim što će moći vidjeti autentičnoj odjeći i obući, ali isto tako će moći čuti i stvari koje možda ne mogu pročitati u onim jednostavnim činjenicama i osnovnim stvarima, već neke, kako ona kaže, i pikanterije i zanimljivosti koje na kraju svi to najlakše zapamtimo kad negdje nešto slušamo. Storytelling o carici Sisi krenut će na proljeće, a vođenja će biti na njemačkom i hrvatskom. Povodom 13. tjedna psihologije u Pulskoj gradskoj knjižnici i čitaonici, psihologinje Irena Brajković i Nikol Škalec održale su predavanje Digitalizacija ranog djetinjstva. Cilj predavanja je osvijestiti širu javnost o pozitivnim i negativnim učincima digitalizacije. Upotreba pametnih telefona i satova, računala i ostalih elektroničkih tehnikalija u svakodnevnom životu odraslih, a posebice djece, postaje sve veći problem. Razni elektronički mediji utječu na međuljudske odnose, ali i na smanjenje razvoja moždanih struktura uključenih u socijalnim interakcijama. Digitalizacija je neizbježna, a njezini efekti su brojni, što pozitivni, što negativni. Ako se pametno koristi, ako su to nekakvi korisni programi, dijete može usvojiti razno razne vještine od različitih pojmova, boja, oblika, usvajanje nekakvog jezika, pa čak i nekih socijalnih vještina, vještina pripreme za školu. Danas digitalni sustav, tehnologija jako puno pomaže djeci s posebnim potrebama kao nekakvi komunikatori. Zbog tog sjedalačkog načina života dolazi do pretilosti, dolazi do pojave dijabetesa, dolazi do izolacije, odnosno do nekakve vrste depresivnosti, jer oni budu pretežno zatvoreni u sobama pred tim nekakvim svojim ekranom.
manjak kretanja, slabija fina motorika, gruba motorika, poteškoće spavanja, naročito ukoliko dijete koristi elektronski uređaj neposredno prije odlaska na počinak, jer ta svjetlost ekrana stvara lučenje jednog hormona, melatonina, koji je uzročnik poteškoća spavanja, što onda opet dovodi dalje do toga da dijete slabije funkcionira u jutarnjim satima ako ide kasnije spavati. Poteškoće pažnje, koncentracije, tu je jako brza izmjena slika i sadržaja koji se u realnom životu na takav način ne odvija. Digitalizacija u ranom djetinjstvu uzrokuje probleme i u kasnijoj dobi, poput digitalnog nasilja. Stoga treba biti oprezan i postaviti jasna ograničenja. Prevencija neka bi bila prvenstveno opismenjavanje djece, digitalno opismenjavanje, da ih se uči, da im se skrene pažnja na to koje su dobrobiti, a koje su štetne strane takve digitalizacije, da se kontrolira sadržaj koji dijete koristi, količina vremena boravljanja pred jednim takvim ekranom, da na račun toga ne zapostavlja druge aktivnosti, da bude podjednak omjer jednih i drugih stvari. Sadržaj isto tako dijete se može usmjeriti na nekakvo pametno korištenje tehnologije, pa to može biti programiranje, robotika, digitalna fotografija, nekakve logičke i strateške igre. Digitalizacija sve više otuđuje članove obitelji, pa je jedna od ideja da obitelji primjenjuju takozvani obiteljski dan, dan kada ukućani ne bi koristili tehnologiju, a kako bi se više međusobno družili. Brajković predlaže i da se uvedu zone bez ekrana, primjerice vrijeme prije i za vrijeme konzumiranja obroka, prije odlaska na spavanje ili u igri i druženju. Tjedan psihologije održava se od 17. do 23. veljače u cijeloj Hrvatskoj, a u Istri se obilježava u Puli, Rovinju, Poreču, Umagu, Pazinu, Labinu i Svetvinčentu. U sklopu ovog programa organizirano je više od 50 aktivnosti. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem forumu. Do idućeg druženja za točno tjedan dana. Lijep pozdrav!